mi da vas pozdravim, da pozdravim sve one koji su danas ovdje i pomažu da se ova dva kontejnera koja su pretvorena u jedan urede kao prvi centar Srpskog narodnog vijeća na području Banije, na području Sisačko-moslavačke županije, u kojem će naši volonteri koji se bave humanitarnom aktivnošću imati svoje sjedište. Ovdje će inače biti i mjesto gdje će dolaziti saborski zastupnici Srpske zajednice u Hrvatskom saboru, između ostaloga i ja, barem jedan puta tjedno, kao i ostale kolegice koje će tu dolaziti i sudjelovati zajedno s aktivistima u poslu kojim je potrebno da sudjeluju. Sljedeći tjedan ćemo sličan centar, samo ne u kontejnerima, nego u slučaju otvoriti u Glini. Želim to reći da smo od sada i mi i naši aktivisti nakon ovog otvaranja ovog centra našega stanovnici Petrinje i stanovnici Banije. Ne trebate se posebno zahvaljivati što vas primam. Ja mislim da je na neki način abeceda civiliziranog života i kulture i sve ono što smo zajednički proživjeli, da se ne treba vraćati nazad i da sve ono što je pred nama i što nas na kraju spaja, a to su ljudske tragedije koje nas povezuju, a to je upravo ova katastrofa. I u toj katastrofi jedni drugima moramo pružiti ruku i zato se zahvaljujem svakom dobrom čovjeku, bez razlike, na sve razlike koje možda ponekad postoje nekada i u nekim glavama. Ja sam gradonačelnik koji želim dati jasnu poruku da sam bio taj i ostaću uvijek taj koji sam gradio one odnose koji su bili međuljudski odnosi devastirani. Sada moramo graditi one objekte koje je pogodila ova katastrofa i to je ono što je pred nama. Danas nam svima fali i kamp kućica, danas nam fali i ta poruka pružanje ruke i pomoći svakom čovjeku. Ovdje sam došao da u ime vlade i u ime stožera podržim ovu inicijativu i ovu vrstu suradnje između lokalne samouprave i jedinica i nevladnih organizacija. I stožer sam ne može. Mi moramo imati dobru suradnju i komunikaciju sa lokalnom samoupravom. Oni su naša desna ruka ovdje na terenu. Nevladine organizacije su svakako jedna dodana vrijednost, a svi zajedno moramo djelovati kao tim, jer smo tu radi ovih ljudi koji su u nevolji, koji su pogođeni ovom prirodnom katastrofom, potresom neviđenih razmjera koji je pogodio jedno jako široko područje, jako nepristupačno, imamo sad teške vremenske neprilike i samo zajedno u sinergiji možemo djelovati na dobar način, učinkovito. Svaka ova donacija kad dođe izvana od kontenjera moramo biti zahvalni, jer to dakle nije pomoć stožeru nego prvenstveno ljudima koji su nevoljni. A opet taj kontejner ne bi mogao biti dostavljen bez našeg suporta, dakle bez suradnje sa stožerom koji će osigurati mehanizaciju, prijevoz, dizalice i sve ono što je potrebno kako bi on što prije došao do ljudi, jer sad nam je stvarno prvi zadatak da ljudi čim prije budu u toplom, da čim prije budu na sigurnom i da imaju svi koji to trebaju topli obrok.